Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam dati nevjerojatan broj informacija o prirodnim liječenjima nečega što se naziva giht. Današnja emisija će govoriti o tome što je giht, koji su glavni uzroci gihta, koji prirodni lijekovi, minerali, vitamini će vam pomoći, koje su namirnice koje smijete jesti, koje ne smijete jesti i puno više u današnjoj emisiji. Jer sami giht kao takav, ja pacijente liječim desetljećima i ovo što ću vam danas pričati biti će jedan od dijelova mojih programa prirodnih liječenja kojima ja liječim moje pacijente. Hvala Bogu dragom, na planeti Zemlji postoje stotine i stotine prirodnih lijekova koji mogu liječiti vaš giht, a to zapravo bez jedne nuspojave. Iako pratite određene natuknice i određene preporuke, mogli bi lako rješavati se gihta na izvanredan način. Giht je učestala forma artritisa koja se javlja kada u tijelu ima previše mokraćne kiseline ili sodijum urata. Višak mokraćne kiseline se javlja u krvi, tkivima i urinu. Mokraćna kiselina krajnji produkt metabolizma kemikalija u tijelu koji se nazivaju purini. Kod osoba sa gihtom tijelo ne proizvodi dovoljno enzima urikaze koji metabolizira mokraćnu kiselinu. Kada se giht i višak mokraćne kiseline kristalizira, izgledaju kao mali šiljci koji se zabadaju uz zglobove. Giht je jedan od nekoliko tipova artritisa kojemu je poznat uzrok. Manifestira se crvenilom, naglim napadajima boli i oticanjem zglobova. A može zahvatiti zglobove na nozi, ruci, mali zglobovi prstiju, laktu, ali i na drugim dijelovima tijela. Čini se da mokraćna kiselina obožava palac stopala, a pseudogiht također nastaje taloženjem kristala u zglobovima, no razlika između ove dvije bolesti je u taloženju različitih vrsta kristala. I kada govorimo o gihtu, naravno da govorimo da je forma artritisa. Mi u današnjem životu i mi u medicini znamo da postoje preko 100 različitih vrsta artritisa. U najvećem broju slučajeva mi ne možemo reći točan uzrok samog artritisa. Međutim, drugačija je situacija sa gihtom jer je 100% sigurno da prekomjerno akumuliranje viška mokraćne kiseline i specijalni nedostatak bitnih enzima u tijelu koji vama deaktiviraju višak mokraćne kiseline uzrokuju da vi na kraju krajeva imate giht. Uzrok gihta je nakupljanje kristalića mokraćne kiseline u zglobovima. Razvija se uslijed povećanog unosa mokraćne kiseline u organizam, smanjenog izlučivanja ili kombinacijom ovih čimbenika. Najčešći uzrok je povećani unos hrane bogate purinima. Namirnice koje su bogate purinima i uratima su isnutrice, alkohol, bubrezi, timus, plava riba te suhomesnati proizvodi i zbog toga se u prošlosti često giht nazivao bolest bogatih. Jer su napadaji bolova u zglobovima puno češće se javljali u bogatim obiteljima koje su konzumirale meso i mesne prerađevine. Ako tijelo proizvodi previše mokraćne kiseline, iako je bubrezi ne eliminiraju dovoljno, dolazi do povećane koncentracije mokraćne kiseline u krvi. Ovo stanje se naziva hiperuricemija ili povišeni urati u krvi. Uzrok povećanog unosa mokraćne kiseline rjeđe su nasljedni poremećaji, razgradnje mokraćne kiseline ili neka stanja poput liječenja citostaticima i pojačane razgradnje krvnih stanica, hemoliza, leukemična kriza. Uzroci smanjenog izlučivanja mokraćne kiseline mogu biti oštećenja bubrega, gladovanje, otrovanje etanolom ili dijabetička ketoacidoza, komplikacija samoga dijabetesa. U najkraćim mogućim verzijama, u daleko najvećem broju slučajeva imate višak mokraćne kiseline od lošeg načina života i unosom specijalno namirnica koji su krcate purine. Moji dragi gledatelji, ovo shvatite. Kasnije ću vam u emisiji reći točno koje namirnice ne smijete reći i još bitnije reći ću vam namirnice koje smijete reći, tako da se zapravo jesti, tako da se ne morate bojati da nećete biti slučajno gladni.
Nažalost, moderna dijeta modernog čovjeka je krcata otrovima i ova sve namirnice koje većina ljudi jede svaki dan uzrokuju nakupljanje purina. Dakle, vi pojedete nekakvu lošu hranu, očekujte da ta loša hrana će aktivirati višak mokraćne kiseline. I vi kad imate problema sa gihtom, jedući loše namirnice, to je praktično broj jedan razlog zašto vi imate giht i tu je nešto o čemu morate razmišljati prvo da rješavate. Tko oboljeva od gihta? Smatra se da se povećana razina mokraćne kiseline nalazi u oko 1 do 2% svjetske populacije. Bolni napadaji se mogu pojaviti u bilo kojoj dobi, ali prvi napadat boli najčešće se javlja kod muškaraca od 40 do 50 godina. U rijetkim slučajevima može se manifestirati i oko 20. godine života. Statistike pokazuju da muškarci oboljevaju od gihta 20 puta češće nego žene. Većina ljudi koji pate od gihta u današnje vrijeme imaju genetičku sklonost gihtu ili preduvjete zbog drugih razloga. Žene su zaštićenije od gihta jer njihovi spolni hormon, specijalno estrogen, potiče izbacivanje mokraćne kiseline iz bubrega. No, ulaskom u menopauzu žene postaju podložnije nastanku gihta. Također, žene koje se podvrgavaju strogim dijetama, dugom gladovanju, spadaju u rizičnu skupinu. I to je nešto jako interesantno za reći. Ja to gledam u zadnjih 25 godina svakodnevno u praksi. Puno više muškaraca oboljeva od gihta nego same žene. Rekli smo, glavni razlog tomu je hormon koji se naziva estrogen. Međutim, taj estrogen vama, ženama, se specijalno značajno smanjuje pred menopauzu i poslije menopauze. Tu imate ovog tipa problema. I kad nemate dovoljno estrogena u tijelu, onda isto tako žene, specijalno nakon menopauze, postaju puno podložnije gihtu. Međutim, generalno muškarci su u puno većem riziku od nastanka samoga gihta. Mokraćna kiselina se kristalizira puno bolje u dijelovima tijela gdje je temperatura manja, kao što su stopala i prsti. Akutna bol je prvi simptom bolesti, koja kasnije prati upala, otekline, crvenilo i ekstremna osjetljivost na dodir. Moramo napomenuti da mokraćna kiselina nije nužno opasna supstanca za naše tijelo, nego snažni antioksidans. Strogo učinkovit kao vitamin C, koje štiti naše tijelo od oksidativnog stresa. Samo kada mokraćna kiselina značajno poraste u tijelu, postaje problem. I to želim, moji dragi gledatelji, da je jako dobro zapamtite. Interesantne su informacije. U najvećem broju slučajeva vama se giht prvo manifestira u stopalima, specijalno u palcu stopala, i mi danas jako dobro znamo. Oni dijelovi našega tijela koji imaju malo manju temperaturu, a to generalno znači oni dijelovi tijela koji su najudaljeniji od srca i zapravo dijela srca, ali prstišta, bit će prsti i bit će specijalno stopala. Iz nekoga razloga jednostavno mokraćna kiselina se tamo najviše nakuplja jer je malo hladnija temperatura, nećete vjerovati, i kristali mokraćne kiseline tamo se specijalno loše manifestiraju. I što je još jako bitno za reći, mi kad razmišljamo naravno o samome gihtu, moramo razmišljati da sama mokraćna kiselina apsolutno nije toliko loša za naše tijelo. Upravo suprotno, normalna razina mokraćne kiseline u našem tijelu je ključna da održava mnoge zdravstvene blagodati i normalnu funkciju našega tijela. Samo problem nastaje kada se pojavljuje višak mokraćne kiseline i onda moramo djelovati da to počnemo liječiti. Ključ je u svemu liječenje prirodnim putevima i prirodnim lijekovima i zdravim načinom života. Vi, nažalost, nikada se nećete izliječiti od gihta kad uzimate kemijske lijekove koji imaju onda još više nuspojava, i što više kemijskih lijekova uzimate, što mijenjate način života, kasnije dolazite u puno veći problem. Vi kada, recimo, za lakše razumijevanje, imate nekakav dijagnosticirani giht i odete kod vaših liječnika i dobijete određene lijekove za giht. Bez nekakvih strogih uputa i detaljnih načina prirodnih liječenja. To najčešće nikako nećete dobiti, i uzimajući lijekove, nažalost, standardni kemijski lijekovi imaju nevjerojatnu količinu nuspojava. Što vi više tih lijekova uzimate,
u kasnijem dijelu vašeg života dobivate puno većih problema drugoga tipa, a bude vezano za lijekove. Zato vam ja obožavam zdrav način života i prirodno liječenje, jer vi kada liječite giht zdravim načinom života i prirodnim lijekovima, onda imate šansu kontrolirati ovu bolest bez nuspojava. A vjerujte mi na riječ, moji dragi gledatelji, želite se liječiti prirodno i sigurno i to je jedini način. Zato ću vam u današnjoj emisiji reći određene informacije koje će vam značajno poboljšati zdravlje. Prvo što ćemo krenuti bit će kako liječimo giht na prirodan način. I krenimo prvo od vitamina. Prvo što će vam trebati su vitamini B kompleksa. Kao visoko kvalitetni dodaci prehrani uzimaju se od 70 do 100 mg dnevno od svakog vitamina B kompleksa. I to podijeljeno u nekoliko dnevnih doza. Plus se dnevno pojačava jedan od najvažnijih vitamina za giht koji se naziva vitamin B5 ili pantontenska kiselina. Njega se dodaje minimalno 400 mikrograma dnevno. Vitamini B skupine su ključni za probavu i normalnu funkciju enzima, što je jako bitno za razgradnju viška mokraćne kiseline. Dalje vam trebaju vitamini C sa bioflavonoidima, 3000 mg dnevno, podijeljeno u nekoliko dnevnih doza. Vitamin C smanjuje višak mokraćne kiseline u tijelu, te vam treba i vitamina E 200 internacionalnih jedinica dnevno, koristite D-alfa-tokoferol. Informacija, a tiče se minerala i vitamina. Dakle, to su kemijske supstance koje mi u našem tijelu praktično nikada ne možemo proizvesti, osim jako rijetkih situacija. Dakle, generalno i minerale i vitamini koji imaju nebrojeno zapravo bitnih supstanci koje nama pojačavaju i poboljšavaju zdravlje morate uzimati uz hranu ili nekakve dodatke prehrani. Naravno da ove vitamine, kao što sam rekao, bi bilo izvanredno da jedete uz kvalitetne namirnice bogate vitaminima C, vitaminima E, vitaminima B skupine. Međutim, mi nažalost, i to svi mi itekako dobro znamo, imamo izuzetno lošu dijetu sa iznimno lošim namirnicama i zato mi u naše tijelo ne unosimo adekvatnu količinu bitnih minerala i vitamina. Kod ove situacije moj ključ, onda ako imate giht, da ove dodatke prehrani kupite u visoko kvalitetnim oblicima u formi kapsula, tableta, praha i slično i da onda na taj način unosite ciljane koncentracije preporučenih ovih dnevnih doza. Ključ je da shvatite, a kasnije ću vam reći, da svi dodaci prehrane nisu isti. Nažalost, velika većina njih je kompletno smeće, nema nekakav utjecaj na vaše zdravlje, ali ako pronađete najbolje svjetske proizvođače, visoko kvalitetne dodatke prehrane i ovih vitamina i kasnije prirodnih lijekova, imate nevjerojatnu šansu sebi poboljšati zdravlje. Koji minerali su ključni za samo rješavanje gihta? Prvo što vam treba je kalij 99 mg dnevno te cink 50 mg dnevno. Cink je ključan za oporavak i imunitet i popravak tkiva od oštećenja. Obavezno uzimajte magnezij i kalcij. Kalcija vam treba 1500 mg dnevno i magnezija 750 mg dnevno. To je što se tiče vitamina i minerala, koji prirodni lijekovi uklanjaju višak mokraćne kiseline. Prvo će biti ekstrakt sjemenki celera. Konzumiranje ekstrakta sjemenki celera i soka od celera smanjuje nakupljanje mokraćne kiseline u tijelu. Istraživači su identificirali više od 10 vrsta antioksidanasa koji su odgovorni za prednost celera. To uključuje fenolne kiseline, kao što su kofeinska i ferulična kiselina, plus flavooli poput quercetina. To celer čini korisnim za liječenjem širokog raspona stanja koje se pogoršavaju upalom, bolovi u zglobovima, kao što je artritis, giht i infekcije bubrega i jetre, kožni poremećaj, sindrom iritabilnog crijeva, infekcije mokraćnog sustava, da spomenemo samo neke. Dakle, celer vam je generalno jedan od najboljih biljaka koji vam mogu pomoći ukloniti višak mokraćne kiseline. Jedite ga u napicima, smutijima, jedite hranu, naravno koji ima celer, međutim imate nešto što se naziva ekstrakt sjemenki celera u formi kapsula, tableta i slično, možda i tinktura, kupite ga i onda ga dodajete u svakodnevnu prehranu. To je jedan od onih preporučenih prirodnih lijekova za koje mi danas znamo da značajno pomažu kod osoba koje imaju giht. Moja druga preporuka će biti sok od crne trešnje ili crna trešnja.
Kućni lijek broj 2 za giht je sok od crne trešnje ili ekstrakt soka od višnje ili trešnje. Liječenje gihta jedna je od mnogih zdravstvenih prednosti trešanja. Studija obavljena u Arthritis and Rheumatism procijenila je 633 osobe s gihtom koje su liječenje ekstraktom trešnje tijekom dvodnevnog razdoblja. Ovaj tretman sa trešnjama bio je povezan sa 35% manjim rizikom napadaja gihta. Sok od trešnje ima vrlo slične prednosti kao sok od celera. Smanjuje upalu i nakupljanje mokraćne kiseline u tijelu. Ako samo dodate sok od celera i crne trešnje u prehranu, vidjet ćete brzo rezultate u uklanjanju gihta. Treće će biti kopriva. Treći prirodni lijek koji možete dodati je kopriva. Kopriva je snažan protuupalni fitonutrijent kojeg možete kupiti u obliku čaja i izvanredan prirodni lijek za uklanjanje viška mokraćne kiseline. Molim vas, moji dragi gledatelji, zapamtite ova 3 prirodna lijeka. Jedan se naziva celer, drugi se naziva trešnja, čak može biti i višnja, i treći je naravno kopriva. Sve ove prirodne lijeka, vi koji imate sreće, kupujete svoj proizvod koji možda imate u svojim vrtovima, voćnjacima i slično. Za sve ostale konzumirajte naravno organski proizvod. Morate znati da imate sokove, da imate napitke, da imate čajeve, da imate tinkture, da imate prahove, kapsule, imate more opcija putem zdravih dućana, zdrave hrane, putem interneta. Možete naći bilo kojih od ovih prirodnih lijekova i studije pokazuju da nevjerojatno pomažu. Ja sam to vidio puno puta u svojoj praksi kao prirodni lijek. Dakle, zapamtimo celer, apsolutno nešto što se naziva trešnja i kopriva. Moj 4. prirodni lijek koji će vam pomoći se naziva riblje ulje. Riblje ulje ne djeluje tako brzo kao prva 2, ali s vremenom riblje ulje može smanjiti rizik od gihta, jer je jedna od najzdravijih namirnica i prednosti ribljeg ulja prepuna su omega-3 masnim kiselinama koje smanjuju upalu u vašemu tijelu koja uzrokuje bolesti. Budući da je giht oblik artritisa, a riblje ulje dokazano učinkovito liječenje artritisa, ima smisla da njegov sadržaj omega-3 masnih kiselina koristimo za osobama s gihtom. Moja 5. preporuka će biti proteolitički enzimi. Što se tiče dodataka prehrani, proteolitički enzimi poput bromelaina bogatog koristima mogu liječiti i giht. Bromelain se nalazi u jeskiri ananasa, a to je probavni enzim koji se pokazao da pomaže u smanjenju mokraćne kiseline i upale. Ove prirodne lijekove najčešće kupujete kao dodatke prehrani, riblje ulje i bromelain. Naravno, bromelain, to ste puno puta čuli na mom kanalu, ima mnoge zdravstvene blagodati. Možete jesti ananas, vam je recimo isto jedna od tih biljaka koja je jako dobra za giht. I ovo su moji 5 preporuka od prirodnih lijekova. Ono što ću vam reći, prirodno liječenje samoga gihta i uklanjanja viška mokraćne kiseline mi danas imamo stotine i stotine prirodnih lijekova. Ja kada radim sa mojim pacijentima, prema njihovim potrebama radimo specijalne programe tih prirodnih liječenja. Ovo što vam govorimo, to su nekakve, ajmo reći, manji dijelovi onoga što se zapravo može napraviti. Ključ je, kada se liječite od bilo koje bolesti, da liječite prirodno, sigurno i sa ciljanim prirodnim lijekovima koji bi vam mogli naravno pomoći. Ovo su moje preporuke ovoga tipa. Giht prehrana. Mokraćna kiselina nastaje kao nus produkt pri probavi određene hrane. Stoga je giht usko vezan s hranom. Preporučuje se prehrana sa niskim sadržajem purina, bogata voćem i povrćem, tjesteninom, rižom i krumpirom. Vegetarijanska prehrana se osobito preporučuje osobama koji boluju od gihta. Neki ljudi mogu imati koristi ako reduciraju hranu bogatom purinima, pivo i druge alkoholne napitke, inčune, sardine u ulju, riblju ikru, haringe, kvasac, iznutrice, jetra, bubrezi, grahorice, sušeni grah, grašak, sojina zrna, mesne prerađevine, bistre, juhe, umaci, gljive, špinač, šparoge, cvjetaču i peret. Važno je unositi do 3 litre tekućine na dan, specijalno vode, kako bi se mogli pomoći u ispiranju mokraćne kiseline kroz bubrege. Ograničena je konzumacija gaziranih napitaka i napitaka koja sadrži purin. Vodite računa, morate piti vode puno, mislim puno normalno, minimalno 2 do 3 litre svaki dan, da ta višak mokraćne kiseline izbacite putem urina.
Ovo su namirnice koje su krcate purinima, njih jednostavno morate izbaciti iz prehrane. Ako ih konzumirate, nažalost višak mokraćne kiseline će biti još gori i situacija će se pogoršavati. Zabranjeno je konzumirati namirnice koje sadrže purin, među njima su naravno alkohol, mesne prerađevine, konzervirana riba, neke vrste riba i morskih plodova, kvasac, pivski ili pekarski, rekli smo jetra, bubezi, kavijar, slanina, pileća, juha, meso i perad, govedina, ovčetina, teletina, puretina, divljač, srnjetina, fazan, ribe, morski plodovi, inčuni, losos, pastrva, jastog i sl. U velikom broju slučajeva sve je vezano najčešće uz meso, najčešće je katastrofa, divljač i nažalost ribe ako su organskog podrijetla su super za naše zdravlje, međutim veliki broj tih riba u sebi imaju puno purina i ovo su namirnice koje se trebate napisati i pokušati ih izbjegavati iz prehrane da bi bili zdravi. Koje namirnice itekako želite jesti ukoliko imate giht? Prije svega krenimo od voća. To su šumsko voće, kupine, maline, borovnice, jagode, avokado, grejpfrut, trešnje, limun, naranče, grožđe, jabuka, kivi, banane, akaj voće, lubenice, šipak, čerimoja, crni sapote, višnje, trešnje, lubenice, bresve, nektarine, mango. Ovo je divno za vaše zdravlje, samo se s voćem ne smije pretjerivati, jedite maksimalno 1 do 2 ploda voća dnevno. Kao što sam malo prije napomenuo, trešnje, višnje, ananas su izvanredni, međutim ovo je popis namirnica voća koje vi smijete konzumirati. Kao i uvijek, u ničemu se ne može pretjerivati, ne možete pojesti kilu trešanja dnevno, to nije dobro, ali ako ćete popiti, sok od trešnje ili sok od ananasa ili slično, 1 šalicu, 2 šalice dnevno, to će biti nekako dovoljno. Međutim, ukoliko želite isprobati druge vrste voća, ovo vam je popis voća koje smijete jesti. Koje povrće smijete jesti? Prije svega to su mrkva, kelj, blitva, salate, češnjak, prokulice, grašak, grah, crveni kupus, slatki krumpir, batat, paprika, krastavci, rajčica, poreluk, tikvice, patliđan, cikla, potorčarka, artičoka, luk i cerele. Malo pripazite na zeleni grašak, špinat, šparoge, brokulu i cvjetaču jer u sebi imaju malo purina. Jedna od genijalnih namirnica za zdravlje su orašasti plodovi i zato preporučujem svima koji imaju giht. Idete orašaste plodove koji se nazivaju orasi, lješnjaci, bademi, pistacije, brazilski orašići, indijski orašići, kikiriki, pekani, žir, baru, crni kesteni, orasi. Dnevno jedite onoliko koliko vam stane u dlani jedne šake, ne više, osim brazilskih orašića koji smijete jesti 3 dnevno. Povrće je vaš prijatelj, zapravo velika većina povrća. Malo prije sam napomenuo, određene vrste povrća kao što recimo brokula i slično imaju male količine purina, njih smijete jesti, ali ćete u manjim koncentracijama. Generalno, povrće je veliki prijatelj osobama koji imaju giht. Ovaj isto popis zapamtite. Isto tako orašasti plodovi su genijalna namirnica. Međutim, ključ je kod orašastih plodova kao i bilo koji namirnica da se jede umjereno. Preporučena dnevna doza za većinu osoba će biti koliko vam stane na dlanu jedne šake. Dakle, jedete orašastih plodova, možete ih miješati, ali da vam stane u dlani jedne šake, ne možete pojesti pola kilu orašastih plodova svaki dan. Osim brazilskih orašića, njih jedete 3, to recimo 5 dnevno i to će biti dovoljno. Koje sjemenke želite jesti? Prije svega, to je lan, sezam, suncokret, bučine sjemenke, čija, konoplja, nar, kumin, goruščice, moringa, mak, komorač, sjemenke papaje, piskavica, sjemenke cilantra, sjemenke senfa, egusi, jackfruit, lotus, nigella, sjemenke lubenice i jedite dnevno koliko vam stane u dlani jedne šake. Jedite mahunarke kao što su grah, leća, slanutak. Redovito jedite cjelovite žitarice kao što su raž, ječam, integralno pšenično zrno, zobene pahuljice, bulgur, heljda, integralni kukuruz, pir, integralna riža, kuskus, tref, tritikale, amarant, kamun su veliki prijatelji vašega zdravlja. Dakle, smijete jesti sjemenke, smijete jesti naravno orašaste plodove, mahunarke su vam jako dobre. Sve ove namirnice trebate uključiti u svoju svakodnevnu prehranu. Ključ je, nećete pretjerivati, naravno da
uz sve ove namirnice koje imate popis, da jedete maksimalno 1 do 2 obroka dnevno. Kao i uvijek želite prakticirati nešto što se naziva isprekidani post. Isprekidani post je najzdraviji režim prehrane na svijetu. Kada ga znate pravilno prakticirati, će značajno poboljšati zdravlje. O isprekidanom postu sam pisao u mojoj prvoj knjizi koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. I kad pročitate knjigu, naučit ćete pravilno prakticirati najzdraviji režim prehrane na svijetu, koji ću isto tako vama preporučiti. Jede se 2 obroka dnevno i ciljano jedete one namirnice koje smijete namirnice. Međutim, ima namirnice, dragi moji gledatelji, koje još smijete jesti. Prije svega, jedna od namirnica koje su jako zdrave, to će biti gljive poput reishi, shiitake, chaga, maitake, morel, portobello, tartufi, cordyceps, lavlja grivlja, vrganji, bukovača, lisičarka, gljive crnog tartufa, enoki gljive, gljiva pure čereda. Ako koristite mlijeko i mliječne proizvode, moraju biti organski. Onda smijete piti recimo kefir, jaja su vam jako zdrava. Slobodno u prehranu dodajte začine poput džumbira, kurkume, celonskog cimeta. Organski kakao, ružmarin, peršin, cilantro, jabučni ocet, čili, kajinski papar, bosiljak, kopar, korijander, kim, komorač, limonska trava, timijan, mažuran, origano, vlasac su jako dobri. Pijte puno vode, čajeva, crnotursku kavu, ključno je da ne jedete namirnice krcate purenima. Obavezno naučite prakticirati režim prehrane koji se naziva isprekidani post. Postignite normalnu tjelesnu težinu i apsolutno redovito zapravo kontrolirate tjelesnu težinu i redovito vježbajte. Jedan od razloga zašto imate gift će biti prekomjerna tjelesna težina. Mi nažalost danas živimo u vremenima kada je ogromna pandemija osoba sa prekomjernom tjelesnom težinom. Evo, po najnovijim studijima koje sam nedavno čuo, preko 20% odrasle populacije, zamislite u Americi, kojima je zapravo možda je tu najgore situacija, ali niti Europa ni ostale razvijene zemlje nisu daleko. Postoji već 20% osoba koji su morbidno pretili, dakle 50, 60, 70 kg više. 50% osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu, što znači da ste u najvećem broju slučajeva. Prevedeno znači, ako imate prekomjernu tjelesnu težinu, puno ste većem riziku od mnogih bolesti, isto tako i od gihta. Zato vježbajte, prakticirajte svakodnevni post koji će vam kontrolirati tjelesnu težinu. Izbjegajte namirnice bogate purinima, jedite namirnice koje smijete i unosite prirodne lijekove. Ključ je, isto tako moram napomenuti, svi prirodni lijekovi nisu jednaki. Velika većina prirodnih lijekova koje vi kupujete su kompletno smeće i nažalost nema nikakvog utjecaja na zdravlje. Zašto su smeće? Ja vam danas, na primjer, preporučim nešto što se naziva džumbir, nešto što se naziva bromelain, nešto što se naziva ekstrakt sjemenki i celera. To iste sekunde ne znači da vi kada kupite takav proizvod negdje, u dućanu zdrave hrane ni slično, da je to kvalitetan proizvod. Nažalost, po mome iskustvu, zadnjih 25 godina rada sa pacijentima i izučavanja prirodnih lijekova, rekao bi preko 95% prirodnih lijekova koje vi konzumirate su zapravo smeće i nemaju korist za vaše zdravlje. Za razliku od onih kemijskih lijekova koji konzumirate, imaju veliki broj nuspojava. Kemijski lijekovi, loši prirodni lijekovi koji ih najčešće uzimate neće vam niti pomoći niti odmoći. To je nažalost činjenica, jer svim industrijama je najbitnije da zarade što je više moguće novaca, tako i industrijama dodataka prehrane. Međutim, ukoliko znate koji su najbolji svjetski proizvođači dodataka prehrane, a takvi ima, hvala Bogu, na svijetu, nema ih previše, ali ih ima, i kada kupite vrhunski organski proizvod koji ima najčišću formu nekakvog prirodnog lijeka, to može biti kopriva, može biti celer, može biti riblje ulje, može biti šta god ovoga tipa, onda imate izvanrednu situaciju poboljšati zdravlje. Nažalost, situacija je potpuno drugačija. Osobe koje loše žive, koje pijete velike količine lijekova, koje imate prekomjernu tjelesnu težinu i slično, vi nećete poboljšati svoje zdravlje niti milimetara ako uzimate bilo koji od ovih prirodnih lijekova. Najčešće ove loše kemijske supstance u namirnicama, u lijekovima i slično poništavaju bilo kakav utjecaj čak i ovih prirodnih lijekova.
najjednostavnije što vam mogu reći. Možete birati zdrav način života i prirodne lijekove ili loš način života i uzimanje kemijskih lijekova. To najčešće zajednički ne može ići i u velikom broju slučajeva vama jednostavno treba stručna medicinska pomoć. Vi niste dovoljno educirani da išta znate o zdravom načinu života. Ja se zadnjih 5 godina trudim vama objasniti što je zdrav način života. Ali ovo sve što vidite na internetu i ovih 5000 video zapisa što sam stavio na YouTube i društvene mreže, to vam je pola posto znanja koje ja radim sa mojim pacijentima. Jer ja kada radim sa pacijentima, onda prema njihovim potrebama pravimo specijalne programe koji će njima dati najbolju šansu prirodnog liječenja. I kada dobijete od stručnjaka nekakav pravilan program nutricionizma i prirodnih lijekova, onda sebi pomažete. Nažalost, to je isto tako činjenica, veliki broj vas će sve ovo zanemariti. Nažalost, tu smo di smo. Zato smo svi bolesni, zato nikome nije dobro i nikad više u povijesti smo bolesni, pijemo lijekove i tu smo. Zato je manji broj osoba koji želite zdravo živjeti. Ovo su moje drage volje preporuke koje bi vam mogli pomoći na potpuno prirodan i siguran način. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.